Evo, hvala lijepo. U ime kluba IDS-a također izražavam zadovoljstvo u stvari što nas je premijer pozvao i prvi put i sada da nas izvijesti o stanju u Ukrajini, odnosno o stanju sa sigurnosnoj situaciji vezano uz pad drona. Ono što je ovdje važno napomenuti, dakle, da s obzirom na ovu situaciju u Ukrajini, da će ovaj rat trajati, sve europske zemlje su počele razmišljati o svojim obrambenim sposobnosti, odnosno spremnosti. Važno je da se to ne odvija u nekom stihijskom ovaj ozračju, nego da se jednostavno iskoordiniraju europske zemlje, tako da se ne troše resursi financijski isključivo na obrambena pitanja, nego da vodimo računa i o drugim potrebama u Europi. S druge strane, izvješteni smo i o energetskim zalihama i plina i o stanju nafte na području Republike Hrvatske, gdje nas je ministar Čorić izvijestio da za sada nema bojazni od toga da ćemo imati nekako nedostatak energenata na području Republike Hrvatske i nadamo se da ćemo i u buduće, kao što je rekao kolega Domagoj, biti izvještavani o svim bitnim pitanjima koja se vežu uz sam rat u Ukrajini. Hvala.